Lijep pozdrav svima koji nas gledate. Ja sam Danijel Vučić, glavni trener Karate Akademije Hercegovina Zagreb i trener nacionalne reprezentacije Hrvatske. Lijep pozdrav svima, ja sam Ivan Kvesić, član Hrvatske karate reprezentacije i aktualni svjetski prvak u poluteškoj kategoriji. Nadam se da ćete danas uživati s nama, pripremili smo vam dosta vježbica, tako samo pratite, pažljivo slušajte upute i nadam se da ćete uživati. Evo na početku ćemo malo o tematici o današnjem treningu, zašto je važno podnevna priprema prije svakog treninga, kako u vrhunskom sportu, naravno tako i u rekreacijskom dijelu koji je kroz sport jako važan, pogotovo kod onkoloških bolesnika koji imaju za veliku važnost održavanje aerobne sposobnosti kao glavni prodrijed, naravno sa ciljem i povezivanja i očuvanja lokomotornog sustava na jednoj određenoj razini sa mišićima. Sve vas zajedno pozivamo da se slikate dok vježbate zajedno s nama, te sve to objavite na društvenim mrežama, naravno uz hashtagu Heroik projekta. Evo za početak ćemo krenuti sa uvodnim vježbama zagrijavanja. Naravno, te vježbe su potrebne da ne bi određenim periodima, je li bilo u prvoj fazi ili u fazi treninga, došlo do istezanja ili određenih vježbi koje nećemo moći trenutno izvesti onako na najbolji mogućoj razini zbog možebitne povrede. Evo možemo najprije krenuti sa vježbama za vratni dio, to su vježbe glave, rotacija u jednom smjeru, može druga strana. Pogled u jednu drugu stranu. Gore dolje. Na jednu, na drugu stranu. Možemo sad krenuti sa vježbama za napajni dio pojasa. Rotacija ruka prema naprijed. Vrlo je važno tijelo dovesti u fazu pripreme da bi svaku vježbu mogli izvesti maksimalno pravilno kako je moguće da ne bi došlo do povrede. Osjetite svoje tijelo, lagodi se, osjetite svaki pokret, vrlo je važno da osjećate da se ne isforsira, nego da vam bude ugodan svaki pokret koji činite. Druga strana. Super, možemo preći na donji dio ekstremiteta, možemo koljena. Druga strana.
jednu stranu. Super, odlično Ivane. Druga strana. Sigurno, glavni je pravil je da ne bi došlo do povrede, do istezanja. Druga strana. Super. Evo, za prvu fazu smo napravili, znači, vježbe zagrijavanja određenih dijelova zglobova. Sad za drugu fazu treninga idemo napraviti vježbe za istezanje, znači istežemo donji dio ekstremiteta sa opruženim rukama prema naprijed. Idemo počnemo u jednu stranu. Podignemo kore, počnemo 45, možemo super. Može druga strana. Može pošto uvrati. Dišite, samo dišite, lagano dišite. Super. Idemo gore uza sok i dole lagano ispušemo. Znači, samo lagano. Udahnemo na nos i lagano izdahnemo na usta. Super. Napravimo to par ponavljanja. Super. Idemo lagano. Rotaciju počnu jedna, druga, samo lagano, usmjerite pokrete sa disanjem. Super, super Ivane, idemo dole ovo zemljicu, znači jedna strana počnu. I lagano gibamo, lagano gibamo, postupno gibamo, istežemo tetive sve dok tijelo ne osjeti da može svaki pokret izvesti maksimalno do svojih granica. Ubacimo kuk. Ubacimo kuk. Super, idemo razvojno stav i rotacija kružno. Napravimo nekoliko ponavljanja. Uskladimo disanje. Udah i lagano izdah. Udah na nos, lagano izdah. Druga strana.
odlični Ivane. E, kada smo napravili uvodni dio treninga, naravno kvalitetno zagrijavanje i stezanje, sad idemo na glavni dio treninga karate tehnike. Naravno tu smo povezali disanje sa kontrakcijama, znači vrlo je važno disati i pravilni izdisaj sa kontrakcijom napraviti u određenom segmentu. Znači u krajnjem dijelu pokreta radimo kontrakciju. Može Ivane? Krećemo sa prvom tehnikom, ona se zove Maigeri, to je udarac nogom, možemo ga raditi u tijelo i u glavu. Lagano, tako. Ono što moram naglasiti, ova tehnika se može raditi i u kretnji i u mjestu. Idemo u drugu stranu. Samo. Čisto malo da upoznate stavove, osim blokova i udaraca koji postoje u karate. Može. Samo izdah, znači... Super. Uskladimo tijelo sa izdisajem svaki puta. Da tijelo dođe do oporavka, da bi mogli kvalitetno izvesti narednu tehniku. Napominjem, ne forsirati, znači osjetiti tijelo. Može. Ok, jedan paraji. Ovo je blok jedan paraji koji radimo u karateu, jedan od prvih, to jest osnovnih blokova u karateu, a on je blok od udarca nogom u tijelo. Malo ćemo po završetku demonstrirati da vidite kako izgleda taj blok i zašto ga radi. Vidite svaki put da je tehnika blok usklađena sa izdisajem. Super. Idemo malo demonstracije za blok. Forsiramo ništa. Super Ivane, odlično. Evo sada ćemo ukratko reći vam naša osobna iskustva, kako su možda neke životne situacije, neki trenuci iz naših sportskih karijera koji su na prvu ruku djelovali negativno, kad smo imali neke teške poraze i preispitivali smo dosta sebe da li je vrijedno da nastavimo, da se dodatno motiviramo ili da možda prekinemo sa svojom sportskom karijerom. Naravno, mi smo odlučili da u tom teškom trenutku se dodatno izmotiviramo, još se više posvetimo samom sportu, krenemo dalje i evo napravimo uspješne i ogromne rezultate. Konkretno u mom slučaju imao sam težak period od par mjeseci gdje sam se pronalazio, nisam točno znao kako se motivirati i na treninge sam dolazio samo fizički, ja nisam bio motiviran, nisam znao šta točno želim postići. Nakon toga sam odlučio da želim napraviti radikalan preokret u svojoj sportskoj karijeri. Zamrznuo sam studiranje na godinu dana, te odlučio 24 sata samo se posvetiti karateu. Za pola godine to rezultiralo prvom seniorskom evropskom medaljom, a u razdoblju od godinu dana sam postao i svjetski prvak. Tako da to može biti dodatan poticaj vama. Ukoliko sad se osjećate da ste u životnoj fazi u kojoj nemate motiva, niste sigurni da li se isplati boriti, probajte, jer ako ne probate, onda ste već unaprijed izgubili. Tako možda je taj još jedan pokušaj vas dovesti do vaše velike životne pobjede. Super. Evo naravno da se nadovežem ja malo motivu kao Ivanov trener o situacijama, životnim iskustvima koje nas sve skupa zadese. Naravno vežu određene trenutke kako u osobnom dijelu, tako i u dijelu gdje ste odgovorni kao trener, kao
jedna osoba koja doista u jednom trenutku mora odlučiti, mora prelomiti kako dalje napraviti, što napraviti u trenutku da bi pobijedili. Sa dečkima sam 100 puta imao i curama naravno koje su sastavnice kluba kroz karijeru, da puno puta izgubite, puno puta ne znate što napraviti, na koji način postupiti, ali jednostavno taj motiv, ta vjera, ta pripadnost, kad osjetite da je netko uz vas, daje vam dodatan motiv i postanete ushićeni, postanete jači i bolji i taj prelom se dogodi jer, kako Ivan napomenuo, nije svaki put kad ste izgubili, možda je to nekad pobjeda za nešto više, za nešto jače, evo ja mogu pričati jednu situaciju iz života svog osobnog, evo prije 6 godina dobio sam dijabetes, naravno vodim brigu sa tim, vjerojatno će se neki od vas poistovjetiti sa mnom, ali taj prvi trenutak, prvi moment, legnete, hospitaliziraju vas, razmišljate na način što dalje, kako dalje, ne, tada život nije stao, baš tada morate biti heroj, morate pokazati ne samo da vi trebate druge, nego da i drugi trebaju vas, iskoračite u glavi jednostavno i to je to, morate biti heroji, morate napraviti motiv sami sebi i uspjeti. Ali evo u narednom periodu, u narednom dijelu treninga pokazat ćemo vam kako izgleda malo i vrhunski sport sa braćom Kvesić, osvajačima svjetskih evropskih medalja i što mi svako uveče prolazimo. Naravno, nemojte ovo sve probati i nagrijem pokreta iz razloga da ne bi došlo, što sam malo prije pominjao na početku, od određenih povreda. Pa ja možemo da spajam specijalke tehnika pokazati kako to izgleda. Možemo specijalke, ručne idemo lagano. Možemo, jajte. Budite heroji, ustrajte u svemu i ne dajte da vas ništa sloni. Hvala.